rasta još veća, što pruža još veću priliku za naš projekt. Sad nešto vezano za našu udrugu, Cro Game Devs. Dakle, mi smo nastali kao iz te grupe na Facebooku, dakle, Battle of Vukovar. Jeste dobro? Jesmo. Dobro vas je vidjeti. Evo ga, možemo odmah početi, obzirom da malo kasnimo. U sklopu ovog sastanka, međutim, prva riječ o ovom projektu mi je zapravo došla od mog prijatelja Damira Plavčića, koji mi je zapravo prenio još, koliko je ovdje, ja ne znam se to, ne znam se, u kolovozu. U kolovozu Domovinskog rata, događaja ljudi, branitelja, civila, svih zapravo koji su sudionici i koji smo sudionici tog vremena, kako se to ne bi zaboravilo. Na ideji, na trudu i naravno ponuditi se ispred grada Vukovara da ćemo maksimalno biti na usluzi kako bi podržali vaša htjenja, nastojanja, kako bi došli do onoga što ste zamislili kao krajnji cilj, a to je naravno da ovo bude jedna atraktivna, jedna ili više, ja ne znam, to će reći vrijeme, vjerojatno, igrica. Ljudi odazvali na naš poziv i da mladi ljudi žele dati svoj doprinos u izradi igre koja će opisivati bitku za Vukovar, koja je dan danas fenomen koji izučavaju na vojnim akademijama širom svijeta i žele napraviti zajedno sa nama preživjelim braniteljima Vukovara, žele napraviti igru koja će opisivati samu bitku za Vukovar, ali koja će biti i edukativna, biti će istinita igra opisivati. Neprijateljske su snage bile ustrojene u dvije operativne skupine, sjever i jug. Zadaću od sjecanja Vukovara od Nikolica imala je ojačana gardijska mehanizirana divizija, koja je iz Šida napredovala preko Tovarnika i Negoslavaca, dok je Novosadski korpus nastupao smjerom dalje Trbinja, Borovo naselje. Također, druga važna stvar je što gaming industrija je dva puta veća od hollywoodske filmske industrije. Dakle, možete zamisliti koliko je to, koliko je to velika industrija i koliko raste svake godine. Gornjem njemu uglu je kafe bar London, kako je izgledao razrušen tijekom bitke za Vukovar. U donjem njemu uglu je slika, dakle, iz igre koju su naši volonteri dizajnirali. Dakle, vidite kako je to poprilično dosta dobro pogođeno. A sa desne strane je animacija, dakle video kako gori, ali ne znam sad. Ljudi iz cijele Hrvatske koji su započeli projekt izrade prve hrvatske računalne igre Bitka za Vukovar.
kroz tu igru namjeravamo ispričati kompletnu priču o tome kako je 1863 branitelja grada Vukovara uspjelo punih 88 dana pod kišom granata obraniti grad Vukovar, odnosno braniti ga toliko dugo. U tom gaming svijetu igre će biti, za razliku od ostalih poznatih igara, dakle potpuno prema povijesnim događajima, sve što ćete vidjeti u igri se zaista dogodilo, svaki detalj, svaki čovjek, svaki napad, svaka akcija, svi leveli koji će biti napravljeni prema svjedočanstvima preživjelih branitelja i sve ovo radimo kako bi na neki način njima odali počest.